održana druga sjednica Županijske skupštine Krapinsko-zagorske županije. Proslava 165. obljetnice rođenja Nikole Tesle. Završna svečanost manifestacije Ljeto u Mariji Gorici. Predstavljanje slikovnice Marijane Brcko u Ivanićgradu. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate podnevne vijesti Televizije Zapad. U Krapini je održana druga sjednica Županijske skupštine Krapinsko-zagorske županije izvještajnog karaktera. Glavna tema bile su zdravstvene ustanove na području županije koje posluju s gubicima. Tema o kojoj se najviše pričalo na Županijskoj skupštini Krapinsko-zagorske županije je bolničko poslovanje i financije. Naime, otvoreni COVID odjeli u specijalnim bolnicama u županiji i cjelokupna pandemija utjecali su na poslovanje bolnica, ali i povećanje troškova. No župan Kolar smatra da nije ključ u tome što bolnice posluju s gubicima. Ključ u tome što ovaj sustav ne funkcionira. Tako financiranje zdravstvenog sustava je neodrživo. Ne možemo povećavati plaće ljudima ako nismo osigurali sredstva. To se ne radi. Da li treba povećati plaće u zdravstvu? Da, ali treba osigurati i sredstva. Ne možete kroz jedan period povećati plaće 30%, osigurati za 15% sredstva i samo na plaćama raditi mjesečni gubitak od 1.200.000 kuna. Ravnatelj opće bolnice Zabok Tihomir Vančina otkrio financijske podatke za Zabočku bolnicu, dok Ernest Važić u slučaju specijalne bolnice u Krapinskim Toplicama ne smatra pandemiju jedinim uzrokom financijskih gubitaka. Kada bi proknjižili sve prihode koje smo dobili, uključujući prihode od HZZO-a od 16,5 miliona, zapravo taj gubitak je 4 miliona kuna, što nije strašno, ali je suludo, već to tako nazvati, da dobiješ sanaciju od 17,5 miliona kuna i od 16,5 miliona kuna, zapravo 34 miliona kuna kroz sanaciju, a da sve te novce smo mogli dobiti kroz neko redovno poslovanje. Do 14% svog prometa ostvaruju na tržištu, a dok neke druge specijalne bolnice danas u nekim drugim županijama ostvaruju već i preko 50%. Sada je već jasno da je zdravstveni sustav prema dosadašnjem načinu rada neodrživ, a pandemija je pokazala da rješenje treba tražiti u novim reformama zdravstva i međusobnoj suradnji. Zagreb slavi Nikolu Teslu. Trodnevnom manifestacijom slavi se 165. obljetnica rođenja izumiteljskog genija, kao i 8. dan je Nikole Tesle, Dan znanosti, tehnologije i inovacija. Svi ljubitelji izumiteljskog genija Nikole Tesle uživali su u sada već tradicionalnoj manifestaciji Tesla and Friends. Zagrepčani su kroz 3 dana mogli prisustvovati brojnim događanjima posvećenim ovom geniju, a sve je započelo demonstracijom Teslinih pokusa u Tehničkom muzeju u Zagrebu. Dakle, imamo pokus okretnog magnetskog polja sa onim jajetom, ne znam, sa željeznim štapićem koji će demonstrirati ta okretno magnetsko polje. Pokazat ćemo pokus sa visokofrekventnom strujom i onaj zadnji što obično malo ljude strese je pokus ovaj sa teslinim transformatorom koji može proizvesti napon preko 1.000.000 volti. Znači, to je ovako jedna munja recimo u zatvorenom prostoru. Manifestacija završava okruglim stolom i to na temu inovacije kao pokretač društva. Naravno na temu iz onog područja kojim se i Tesla bavio, a to je klimatske promjene, što je važno, kako djelovati, kako spriječiti, kako zaštititi. Zelena energija, kako koristiti zelenu energiju u urbanim sredinama. Bogatim programom proslavljena je 165. obljetnica Teslinog rođenja, a zanimljiva predavanja, demonstracije pokusa i okrugli stol svim zainteresiranima pružili su detaljniji uvid u život ovog slavnog izumitelja. Otvorenjem oslikanog zida izložbe učeničkih radova završila je manifestacija Ljeto u Mariji Gorici. Na 30 različitih radionica sudjelovalo je preko 100 djece s gotovo cijelog zaprešičkog područja. Svečanošću u sklopu koje je održano otvorenje oslikanog zida u ulici Stjepana Mokrovića i izložba učeničkih radova završilo je ovogodišnje Ljeto u Mariji Gorici. Tako su roditelji, ali i gosti imali prilike pogledati sve što su djeca radila kroz protekla 2 tjedna. Već petu godinu za redom, odnosno to je 6. redno smo preskočili radi COVID-19, mislim da nema niko u Hrvatskoj. Ali evo ga, ponosni smo na to, mali smo, ali puni vedrine, puni srca, danas i sami vidite ovako veselje, a kad si s klincima onda i postaneš jednostavno
i mlad i djetinjast i vrati se onatrag u mladost. Bilo je 30 radionica ove godine, zaista svaki dan 6 različitih radionica, od kuhnje, oslikavanja zida, kreativnih radionica, likovnih rukotvorina, sudjelovali su voditelji raznih udruga s područja općine Marija Gorica, ali ne samo iz ove naše općine, nego i susjednih, Foto Hrvatska. Eto, zaista mogli bismo reći onako ljetna eksplozija kreativnosti u ovim vrućim danima. Peto izdanje ove manifestacije ponudilo je nikad više različitih radionica i sadržaja, pa su tako sva djeca imala prilike pronaći nešto za sebe. Radila sam zečeve, narukvice, kuhala sam, pekla sam tako lače i mazala palačinke i tak. Pa radili smo keramiku, onda smo farbali keramičke tanjure. Kaj još? Ja sam radio na svijećama, bili smo u šumi sa lovcima, ukrašavali smo isto one tanjure i radili svakakve zabavne aktivnosti. Kao šećer na kraju, za djecu koja su sudjelovala na radionicama, organiziran je izlet u zabavne igre, ručak i kupanje. Mlada autorica iz Oroslavja, Marijana Brcko, predstavila je u Ivanićgradu malim i velikim čitateljima svoju prvu slikovnicu. Riječ je o knjizi prepunoj skrivenih poruka i čarobnih ilustracija, a iza koje se krije obiteljska priča u kojoj će se prepoznati i drugi roditelji. U sklopu manifestacije Srpanj u Ivaniću u hladovitom parku ispred muzeja Ivanićgrada održala se promocija slikovnice Zapetljana djevojčica u potrazi za riječima autorice Marijane Brcko. U slikovnici riječ o ljubavi. Prvenstveno ljubavi, znači ljubav je temelj svega za bilo kakav rast, razvoj, napredak, za pronalaženje sebe, svog glasa. Potrebna je ljubav, potrebna vam je podrška. I o tome slikovnica govori, o načinima kako ljubav možete pronaći i u biti kako je ona najvažniji način, najbolje što možete dati svom djetetu. Marijana je inspiraciju za slikovnicu našla u svojoj kćeri koja trenutno prolazi kroz poteškoće u razvijanju razumijevanja, komunikacije i govora. Mnogi se roditelji susreću sa izazovima i poteškoćama kod svoje djece, zbog čega se često osjećaju bespomoćno i frustrirano. Upravo iz tog razloga slikovnicu je željela podijeliti sa širom publikom. Jako mi iznenadila podrška i interes ljudi koji sam dobila. Za početak prijatelja i poznanika i koliko se to proširilo. Ljudi imaju toliko predivne povratne informacije. Najčešći komentar koji čujem je da ih je slikovnica rasplakala ili emocionalno ganula na način na koji ih dugo nešto nije toliko ganulo. Slikovnica je namijenjena djeci s 3 godine, ali mlađa djeca bivaju oduševljena ilustracijama, a starija djeca bolje razumiju skrivene poruke. Tako da je Marijanina prva knjiga stvorena za sve. Nakon promocije slikovnice održana je prigodna radionica u okviru koje su djeca crtala i pisala na temu ljubavi. Krajem kolovoza trebala bi izaći druga slikovnica, prema Marijaninim riječima potpuno drugačija, izrazito maštovita i slikovno čarobnija, dok u proljeće 2022. izlazi njezin prvi dječji roman. Na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije danas se očekuje pretežno sunčano vrijeme. U jutarnjim satima na nekim dijelovima moguća je djelomična naoblaka, a vjetar slab do umjeren. Dnevne temperature kretat će se od oko 18 stupnjeva Celzijusa u jutarnjim satima pa do najviše dnevne temperature od 32 stupnja u popodnevnim satima. Dok će tijekom utorka još biti sunčano vrijeme, od srijede prema kraju tjedna očekuje se nestabilnije. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja podnevnih vijesti. Pratite nas ponovno u 17.30, a do tada ugodan dan. Doviđenja.